U svezi predizbornog obećanja gradonačelnika Ivice Vrkića kako će već ove jeseni učenici prvih i petih razreda osnovne škole dobiti udžbenike plaćene iz gradskog proračuna, oglasila se priopćenjem Osječka podružnica Hrvatske stranke prava hsp podsjeća da je u predizbornoj kampanji za protekle lokalne izbore u svojem programu za grad osijek izašla s realnim obećanjima koja su utemeljena na stvarnom stanju i mogućnostima gradskoga proračuna a da nije davala megalomanska obećanja o praktički besplatnom životu u gradu osijeku Svjedoci smo mnogobrojnih napisa po medijima o jednom problemu koji proizlazi iz predizbornog obećanja tada kandidata danas gradonačelnika Osijeka Ivana Vrkića. Aktualni gradonačelnik je građanima grada Osijeka između ostaloga obećao besplatne učbenike za učenike prvih i petih razreda. I svih dosadašnjih reakcija aktualne gradske vlasti stoji velika nepoznanica hoće li to obećanje biti realizirano. Budući da je vrijeme kada roditelji učenika moraju znati hoće li njihovu djecu prvoga dana školske godine u učionicama na stolovima dočekati udžbenici ili ih već sada moraju naručiti u knjižarama, pozivamo gradonačelnika Osijeka Ivana Vrkića da se očituje po tom pitanju. Stoji u priopćenju koje ga potpisuje Drago Marković, predsjednik HSP-a Osijek, koji gradonačelnika poziva da se oglasi i kaže građanima što im je činiti kada su u pitanju udžbenici za osnovne škole.